Kritičari Snow Queen Trophy manifestacije, a ima onih koji propitkuju njezin smisao, bili su kao i lani prilično glasni nakon što je stručni žiri Svjetske skijaške federacije otkazao drugi dan programa i prekinuo borbu domaćih organizatora s prirodom. Baš od sezone 2004. na 5. kad je Zagreb prvi put ušao u FIS-ov elitni kalendar, najmanje je jedna utrka u tom rangu bila otkazana ili odgođena, a ove zime taj broj je prije polovice sezone već dvoznamenkast, kao nikada ranije. Uvjeti nisu bili natjecateljski ni na najvišoj točki na kojoj u Europi možete skijati. Podno malog Materhorna na ledenjaku na granici Švicarske i Italije prije 2 mjeseca. Pa može li se onda očekivati od Zagreba da na vrhuncu velike južine odradi dvostruki program? Argument je pobornika Snježne kraljice. Ključno je pitanje zapravo koliki je rizik i koliki je bio ulog svakog od tih organizatora u konačnici koji je gubitak kao u nekoj kartaškoj igri. A mi smo već imali 2 otkaza, 14. i 16. potpuno otkaza, ovo nam se dogodilo sada što se dogodilo. Prve, ponavljam, ovo vrijeme koje se dešavalo ovdje od 19.12. nije normalno vrijeme. Mislim da je DHMZ rekao da je nova godina ili stara godina bila najtoplija u povijesti od kad se mjeri 124 godine, ali nije problem u jednom danu, problem je u tom velikom periodu. Nažalost, takav period, taj period s jedne strane za nas je dobar, između Božića i Nove godine, odnosno odmah nakon Nove godine, on je dobar, zato je jako televizičan. Drugo, u tom periodu grad odmah nakon Nove godine je prazan, dobro je znači za smještene kapacitete, dobro je produžava se taj zagrebački advent na neki način sa sportskim sadržajem. S druge strane, sa vremenom se pokazalo dosta rizičnim. Dosta rizičnim i ja vjerujem da smo mi dokazali i ove godine da u nemogućim uvjetima možemo isporučiti vrlo dobru odluku i to je, mislim, da od najbolji odgovor na vaše pitanje oko budućnosti ove utrke. Well, there were some problems maybe last year's. Bilo je možda nekih problema prethodnih godina ovdje, ali trenutačno su problemi svugdje u Europi. Suočavali smo se s njima prošli, a vjerojatno ćemo i sljedeći tjedan. Po tome Sljeme nije posebno, svi se bore. Bude li diskusija o izmjeni kalendara do godine, to će biti zbog klime općenito. Trudimo se napraviti najbolju moguću utrku uvijek, pokazali smo to godinama. I svi znaju, svi organizatori znaju, čim su ovakvi vremenski uvjeti, čim je voda i sol, znači je nemoguće da za visoke startne brojeve vrhunska utrka. Može biti solidna, može biti prosječna, može biti lošija, ali je nemoguće da bude vrhunska. Vidjeli ste, ne znam jeste gledali jučer, utrku iz Garmisch-Partenkirchena. Koja vam je utrka izgledala bolje, sljemenska ili iz Garmisha? Spomenuto njemačko zimovalište na sjevernim obroncima Alpa imalo je dvostruko manji ulog, jednu utrku i to noćnu, te je lako moguće da bi Garmiš drugoga dana doživio sudbinu Zagreba. I tako, publika na Sljemenu nije svjedočila izjednačenju rekorda Lindsay Vonn. Peterostruka kraljica Zagreba Mikaela Šifrin 82. je pobjedu u svjetskom kupu proslavila 3 dana kasnije u Sloveniji. Rekordno su visoke temperature u cijeloj Europi i sama činjenica da smo se u Zagrebu utrkivale je nevjerojatna. Nisu bili posebno dobri uvjeti kakve preferiramo, ali se vidjelo da se može održati. Kad je mekša staza, skija lakše propadne i tad postaje opasno. To je istina, ali ne možemo zato kriviti organizatore koji pripremaju stazu. To je odraz klimatskih promjena. Moramo se s tim nositi i biti spremni u nadolazećim utrkama na teške odluke, da ako se uvjeti pogoršaju, u prvi plan stavimo sigurnost sportaša. 5. put u posljednjih 6 godina i 4. zaredom, Maribor je tradicionalnu zlatnu lisicu, trofej koji je u kalendaru svjetskog kupa više od pola stoljeća prebacio u Kranjsku Goru. Na primjeru Slovenije i prebacivanja utrke na tradicionalno mušku stazu Podkoren u Julijskim Alpama podno Karavanki, vraćamo se temi uloga, rizika i potencijalnog financijskog gubitka. Geografski položaj definitivno ima ulogu. Podkoren je u dobrom stanju. Razlika u odnosu na Zagreb je da ima snijega i u šumi oko staze. A to znači da se visoke temperature ne mogu tako lako probiti do piste za utrku. To je ondje prednost. Uz to Podkoren ima specifičnu klimu, nekoliko stupnjeva nižu temperaturu. Oni su se također namučili dopremajući snijeg na stazu.
Vedran Pavlek, alfa i omega hrvatskog alpskog ski sektora, u 24 godine rada van staze napravio je veliku karijeru i projekt kojim se ponosi. Njegova je računica jasna. Mi, možda javnost nije upoznata sa time, znači mi imamo od našeg budžeta već 2/3 budžeta dolazi iz komercijalnih prihoda. Znači dolazi iz prihoda od TV prava, od ulaznica, od sponzora, a jedna polovica, odnosno preko jedne polovice od tih komercijalnih prihoda su strana TV prava i strani sponzori. Ja ne znam da li neki drugi sportski događaj ima takav omjer i takav balans između komercijalnih i prihoda državnih institucija. Teška zima, ali ne zbog obilnih padalina je, sudeći prema vremenskoj prognozi, pred svim ostalim organizatorima alpskih natjecanja na starome kontinentu. Za sportski magazin iz Zagreba, Tomislav Cvitković.